Što se tiče širenja koronavirusa u Evropi se i dalje pogoršava, dakle raste broj osoba koje su zaražene, raste taj broj i u Hrvatskoj, međutim još uvijek to nije na razini nekih država koje su najteže pogođene. Naš sustav i zdravstveni, sve sastavnice sustava civilne zaštite daju sve od sebe da se taj ritam širenja uspori. Što se tiče mjera koje poduzimamo, one su vrlo intenzivne i kad govorimo o epidemiološkim mjerama, ali kad govorimo i o situaciji koja je trenutačno na granicama, dakle u intenzivnom smo kontaktu sa kolegama iz susjednih zemalja. Ja sam danas imao razgovore sa ministrima unutarnjih poslova iz Slovenije. Njemu je ovo, čini mi se, prvi dan mandata, sa ministrom unutarnjih poslova Srbije, Bosne i Hercegovine. Nakon ove konferencije ću razgovarati sa mađarskim kolegom. Dakle, mi uspostavljamo jednu stalnu koordinaciju kako bi promet, prije svega promet roba, išao koliko je moguće sa što manje smetnji, jer život mora ići dalje. Opskrbu ne smijemo dovesti u pitanje, ali za sve to je potrebno utvrditi neka jasna pravila igre, a to znači koliko kamiona u datom trenutku, iz kojih zemalja, jer svima je naravno važno da osiguraju, kad govorimo o tranzitnom prometu, da ona sljedeća zemlja je spremna prihvatiti vozače i kamione koji idu prema njima, odnosno kojima su te države krajnji cilj, odnosno krajnja destinacija. Dakle, u ovom trenutku još uvijek, sad smo se malo prije čuli, ministar unutarnjih poslova i ja, on će naravno obaviti razgovore sa kolegama iz Sjeverne Makedonije, Bugarske, Rumunjske, vjerojatno i Ukrajine, kako bi osigurali i bili sigurni da se ti vozači, odnosno taj promet, ne bi zaustavio u bilo kojoj od zemalja tranzita, jer to nije nikome u interesu. To je jedna stvar. Druga stvar, kako bi naravno osigurali taj opskrbu, kad govorimo o hrvatskim potrebama, o hrvatskom tržištu, mi ćemo uvesti poseban režim za vozače kamiona koji su iz Hrvatske i koji donose robu u Hrvatsku, a to znači da će oni biti izolirani u trenutku kad iskrca se roba iz njihovih kamiona, bit će smješteni u objekte. Upravo je završio i sastanak sa svim stožerima civilne zaštite na županijskoj razini, kojima je naloženo da pronađu objekte koji mogu odgovarati uvjetima koji su propisani za uvjete karantene, a također i objekti koji imaju parkirni prostor da bi se kamioni veći i manji mogli tamo parkirati do trenutka kad on obavlja sljedeću vožnju. Drugog načina nema. Što se tiče većih prijevozničkih tvrtki, one će to osigurati u vlastitim objektima, dakle u tamo gdje imaju uvjete da se ti vozači smjeste unutar njihovih poslovnih jedinica, dakle ograđeni prostori, uvjeti za prespavati, tuširati se i tome slično. Na tom tragu razmišlja i Europska unija. Kao što znate, jučer smo imali sastanak ministara unutarnjih poslova u formatu vijeća i od ponedjeljka startaju naše dnevne koordinacije, kako i dogovoreno, između predsjednika Europskog vijeća, Europske komisije i našeg premijera u svojstvu predsjedatelja rotacijskog predsjedništva Europske unije. Dakle, mi ćemo zapravo i na europskoj razini, na razini Europske unije, imati svakodnevne koordinacije i na razini
ovdje naših susjednih zemalja. Tu je Hrvatska preuzela naravno na sebe ulogu da to koordinira u najboljoj mogućoj mjeri. Tako da ta koordinacija, mogu reći da je već uspostavljena. Što se tiče konkretnih problema, oni će se vjerojatno rješavati na dnevnoj bazi kako se budu i pojavljivali.